I ovog došašća imaš priliku ponovno se pomiriti s Bogom. Ispovjed nije ništa drugo nego mjesto pobjede. U ovom vremenu kada iščekujemo rođenje našeg Spasitelja, Sveti nas Pavao iznova poziva. Dajte, pomirite se s Bogom. Ispovjed može biti jedan kratki razgovor. Može trajati više, može trajati manje, ali u tom trenutku krv koju Isus Krist je prolio za nas na križu, očisti našu dušu, opere grijehe. U istinu, ispovjed je duhovno uskrsnuće. Ispovjed je za mene svojevrsni čin predanja. Čin predanja u očeve ruke. Svakim priznavanjem svojih grijeha i svojih slabosti, ja na neki način dopuštam sebi vidjeti se onako kako me vidi Otac. Shvatiti da ja nisam možda neka roba sa greškom ili nešto, nego jednostavno da je On mene smislio tako savršenu, tako kakva ja jesam, ali to mogu spoznati tek u toj poniznosti u odnosu s Njim koji je savršen. Ja najčešće idem na ispovjed otprilike jednom u dva tjedna, ali smatram da je to vrlo individualno i mislim da svaka osoba treba pronaći svoj neki ritam u kojem bi trebala ići redovito na svetu ispovjed. Svaka osoba treba pronaći možda svoj ritam. Ja volim ići na svetu ispovjed svaki tjedan. Dobro. Osim toga, crkva savjetuje da osoba koja ide redovito na svetu misu i prime pričest, jako nema velikih grijeha, da je dobro da ide redovito na ispovjed. Ovako se bolje priprema. Mnogi dožive svoje obraćenja na seminarima, na duhovnim obnovama i slično, no ja sam svoje obraćenje doživjela upravo u ispovjedaonici, na ispovjedi. U toj ispovjedi sam upravo doživjela da je Krist živ i vidjela sam kako djeluje preko svećenika, kako daje svoj blagoslov i kako djelotvorno djeluje. Nakon što sam izašla van, više ništa nije bilo kao prije. Tu je krenuo i Krist sa mnom i korak po korak je krenuo moj put s Njim. Psihologija često govori o oprostu, ali ona ne može ulaziti u sakrament i o tajstvo koje će uvijek biti skriveno do kraja čovjeku. Ali u psihologiji oprost se gleda kao nešto što je dobro za čovjeka. Povećava psihološku dobrobit, zadovoljstvo životom i pozitivna je stvar. Ali uvijek se gleda na oproštenje kao nešto što čovjek radi svojom inicijativom i iz njega to dolazi. Zapravo najveći problem na koji nailazimo je ako čovjek nije doživio iskustvo oprosta u svom životu, u psihologiji on će teško oprostiti drugome. Ali upravo kršćanin može oprostiti svakom sve jer on uvijek u odnosu na Krista je onaj kojem je oprošteno i samim time on može oprostiti drugome. Čemu ja često razmišljam i na što još druge vjernike potičem, pogotovo u vremenu došašća, je Isusova rečenica iz Evanđelja: dođite k meni svi vi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Želimo da Isus u Božiću može se roditi u našem srcu i da nađe srce spremno, da nađe u istinu čistoću, poniznost, ljubav i posebno da nađe plodove pravog obraćanja, da nađe dobre djela ljubavi, jer znamo da Isus najviše cijeni u nama način kako mi se ponašamo prema drugima. Svaka ispovjed poticaje na promjenu i jedno malo obraćanje u srcu čovjeka. Pa i ovaj Božić možda možeš dopustiti sebi da se obratiš i da upoznaš Isusa na način na koji do sad možda nisi uspio i prihvatiš njegovu ljubav koju ti On pruža svaki dan.